Nove, ruko, baziso. Ajmo, tebe nije domali. Maju, Sanju i Tanju. Očekivao je sina, no nakon 2 kćeri, ostao je tako sam među svoje kćeri, odgaja svjesne svog rusinskog podrijetla. Nastojal da i na moje djeci prenješem. Prenjesao sam na njih. Teraz ne možem ja na njih, na teljo, da budem ževoni muša. No oni muša sami shvatiti, že će... Tako svakog ljeta odlaze u ljetnu Rusiju, prije održavala u Erdu, a sada u Zagreb. Svoj jezik, inčagak, tak tu, u svoju kulturu, tamo ti možeš pametan sveme. Među svojima še nije da to inčiši. Čiski zme završava osnovnu školu, dok se Blaženka sa svojim 3. A srednje ekonomske sprema na maturalno putovanje. Kažu da je na život u Koprivnici, no danas već imaju svoje društvo i interese. Obje su mažoretkinje, a Nataša usto pjeva u zboru. Ipak, čeznu za Vukovarom. Koprivnica mi zamenjala Vukovar. No to normalne, že nikda nie bude tak, jak to bilo tam. I že še s tem vratit to... Najmlađe dvije kćeri, Maja, Sanja i Tanja, tek su krenule u školu i dobre su učenice, a rusinski uče Cecilija upoznali su se na folkloru. On je plesao, a ona pjevala. Tako je u šali kaže da on i danas pleše, rusinski običaj i kultura naročito danas. Veľmi to bol sme psychicky šitski bar od šitskoho. To sme mali, straseli i tak dalje, o tim, že sme še našli u jakim štretku. Celkom inšak, takže nam to veľo chybi, već kakeze, že pojdeme tam, vidíme svojich ľudov, s njima še vi špivame, vi tancujeme, vi pripovedame. Već iako ih zabudzeme za to ti brigi i za to šitsko, malo nam... Prijatelja i poznanika gledajući snimke s prošlog bala. Očekuju sljedeći s nadom da će biti u njihovom Vukovaru. Rusini i Ukrajinci su grko-katoličke vjeroispovijesti, okupljeni u Križevačkoj biskupiji. Njihove crkve i svećenici također su mete agresora. Biskup Križevački, preuzvišeni Slavomir Miklovš, rekao nam je o tome sljedeće. Postradale crkve u Mikloševcima, Petrovcima, u Berku ne znamo da li je srušena kapelica ili je još postoji. Onda je u Vukovaru nam je crkva dosta oštećena, novo izgrađena bila, još nedovršena. I onda imamo oštećen je dosta samostan sestara Vasilijanki u Osijeku i u Vukovaru.
Kapelica u Vinkovcima je oštećena dosta, ali nije srušena. Iz Vukovara je župnik iselio van, otišao je. I vjernici su, većina ih je iselila van. Ne znam koliko je tih vjernika ostalo tamo na terenu. Dok u Mikloševcima, Petrovcima jedan dio vjernika je ostao tamo u župi, ali bez svećenika i u jednoj i drugoj župi. U Vinkovcima je župnik i dalje, sada još na terenu, sa svojom obitelji. Nema puno vjernika jer se dosta iselilo, ali tamo je ostao među svojim vjernicima. U Osijeku je ostala samostanska kuća i sestre su tamo, ali svećenik je obolio i nalazi se na oporavku u Zagrebu. Poznato je da Rusini i Ukrajinci žive i izvan Republike Hrvatske, ima ih dosta u Vojvodini i Srbiji. Kako se oni odnose prema ovom stradanju Rusina i Ukrajinaca u Hrvatskoj? I kakva je situacija sada tamo? Pa mislim, to su rodbinske veze, prijateljske veze. Znači, tu su možda roditelji su u tim župama u Hrvatskoj, djeca se zapravo organizuje ne Caritase, nego dobrotvorne akcije za prikupljanje tog znači prehrambenih i artikala, odjeće, obuće, pa čak i novaca, da bi pomogli tim koji su izvan svog doma i svog zavičajnog mjesta. Tako se zna, dosta velika akcija je bila pokrenuta u Ruskom Krsturu i u Kucuri, negdje tamo 12. mjesecu i možda čak koncem 11. Prikupljanje prehrambenih artikala i potrepština raznih sapuna i tako, mislim, drugog materijala, odjeće, obuće za one koji su ostali u tim selima kao Mikloševci i Petrovci. Tako da se to u velikoj količini se skupilo pšenice, brašna i drugog prehrambenog materijala i to znamo da je to bilo prevezeno u ove krajeve, znači u Mikloševci. Nova Dumka jedini je časopis koji u Hrvatskoj izdaju Rusini i Ukrajinci. Redakcija Dumke u Vukovaru potpuno je razorena i uništena. Međutim, zahvaljujući entuzijazmu članova redakcije i Saveza, u Zagrebu je ovih dana tiskan... To nije bilo tako lako, bilo je dosta teško okupiti nove ljude, nove suradnike, nove dopisnike, nove lektore, a isto tako je dosta velika bila tehnička teškoća zbog našega osobujnog pisma, sa kojim ne raspolaže svaka tiskara, čak vrlo rijetka. Rijetki su slučajevi gdje mogu to tiskati i to su bili tehnički problemi koji su uvjetovali da ovaj časopis će se pojaviti tek za 10-ak dana i da će konačno doći ponovo u ruke naših čitalaca. Da li možete reći tko vam je pomogao u tom stvaranju novog časopisa? I općenito svih predstavništava vlade i svih prosvjetnih institucija koje su i do sada imali puno razumijevanje za kulturu i prosvjetu Rusina. Gospodine Takač, na kraju, u koliko ćete primjeraka tiskati Novu Dumku i tko će vam je tiskati? U smanjenom tiražu prije je tiskana Nova Dumka u 1500 primjeraka, ovaj puta će biti samo 1000 primjeraka zbog toga što je znatan broj naših čitalaca, više od 60%. Oni su ostali u Vukovaru, na vukovarskom području i tamo u ovom momentu mi im ne možemo dostaviti naš časopis, ali smatram da će i to biti vrlo brzo otklonjeno i da će naši čitaoci, makar sa zakašnjenjem, u tom našem listu, u tom našem broju moći pročitati sve ono što se događalo i da će imati sve one informacije za koje su bili uskraćeni za ovaj period. Adore.
tradicionalni balovi Rusina su se svake godine održavali u svim mjestima gdje žive pripadnici ove narodnosti. Iako prognani, i ove godine u Zagrebu je održana rusinsko-ukrajinska večer, koju su prognanim priredili njihovi sunarodnjaci. Dobri vam večer, mili sluhače. Vi sluhate Hrvatski radio Vukovar na Rusinskej bešedi. Županije, što nas u Savezu Rusina Ukrajinaca, vjerujem i sve Rusine Ukrajince u Republici Hrvatskoj osobito raduje. Posebno nam je drago, a ujedno smo i zahvalni županijskim vlastima na izuzetno velikoj podršci, kao i poglavarstvu grada Vinkovaca, a ujedno i grada Vukovara. Ova će škola imati veliko značenje, a tome ide u prilog i činjenica kako je najrazvijenije školstvo i prosvjeta Rusina do Domovinskog rata bila upravo na području sada županije. Škola će okupiti prognanu djecu grada Vinkovca. Za sada je prijavljeno 25 polaznika, no želja je okupiti djecu i iz Andrijaševaca, Rajevog sela, od najvećih matičnih škola u državi, osnovnoj školi Anton Gustav Matoš Vinkovci. Najmlađi će kroz fakultativni oblik nastave njegovati svoj jezik, pismo, kulturu, nacionalnu povijest i folklor. Da će ova škola sretno poraditi, jako bih još više volio da čim prije svojim dijelom proradi u Vukovaru, u Mikluševcima, a da ovakva škola za ovog ovdje djecu ostane i u Vinkovcima. A u ovim okolnostima u kojima smo, koliko god mi je teško što je to tako, toliko mi je i drago da se ovo danas događa. Zaista. Ova je škola zasigurno veliki kulturni, prosvjetni i duhovni dobitak. 3 godine nisu bili redoviti od rusinskog jezika, a uspjeh u budućem radu zaželjeli su i Petar Markić, Gustav Matoš, pročelnica Ureda za prosvjetu, kulturu, informiranje, šport i tehničku kulturu Županije Vukovarsko-srijemske, tajnik Saveza Rusina Jugoslav Kiš, zastupnik nacionalnih manjina u Saboru Republike Hrvatske. Zahvaljujemo ti, gospodine Bože, za pokojnog Miroslava koji nam biješe blizak i drag, a koji nas je napustio. Zahvaljujemo ti na svemu prijateljstvu što nam je od njega poteklo i za mir koji je unosio među nas. Zahvaljujemo što se kroz patnju naučio poslušnosti i što je u promjenjivosti ovog nestalnog ljudskog života zavrijedio da ga poštujemo. Molimo te, ne daj da se izgubi išta od njegovih napora. Ono što je živio i činio i zašto je položio svoj život, neka pridonese dobrobiti ovoga svijeta i naše domovine. Daj da ljudi što će za njim doći cijene sve što njemu biježe sveto i da u svemu čemu je bio uzor i dalje nama stvori, sada kada je prešao u pokoj. Molimo te da nastavi živjeti u svima onima koji su ga voljeli i poštovali. Čini Bože da sada nakon njegove smrti i zbog njegove junačke smrti budemo dublje međusobno povezani. Daj da u miru i prijateljstvu zajednički